Dobro večer svima, hvaljen Isus i Marija. Evo možemo polako krenuti sa večerašnjim događajem. Poštovane dame i gospodo, sve vas najsrdačnije pozdravljam u ime Hrvatske udruge Benedikt, ovaj 4. dan Hrvatskog aktivističkog festivala Vidik Festa. Kao temu 4. dana Vidik Festa odabrali smo uvijek aktualnu temu, a to je tema odnosa znanosti i vjere. Slučajno je ispalo da se Vidik Fest odvija u tjednu kad se odvija i festival znanosti, a festival znanosti već posljednjih 10 godina zapravo želi popularizirati različita područja i teme iz znanosti kroz jedan tjedan i u ta događanja festivala znanosti je uključeno mnogo znanstvenika i mnogo fakulteta s našeg sveučilišta, ali i brojnih drugih sveučilišta u Hrvatskoj. Zašto smo odabrali temu odnos znanosti i vjere? Iz razloga što je to uvijek aktualna tema, ali iz razloga što zapravo neki svojataju pravo da govore o znanosti i da govore tko je znanstvenik, što je znanost, što nije znanost, tko nije znanstvenik, a večeras ćemo progovoriti malo o tome zapravo koliko zajedno idu, koliko su komplementarne vjera i znanost i može li jedan vjernik zapravo biti pravi znanstvenik sa pravim rezultatima i pravim radom. Meni je posebna čast i zadovoljstvo večeras pozdraviti naše goste koji su na prvi poziv prihvatili vrlo rado kao znanstvenici i vjernici progovoriti o ovoj temi odnosa znanosti i vjere, a to su uvijek rado viđen i dragi gost, a možemo reći i domaći čovjek u ovom gradu, naš profesor s Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Zagrebu, dr. Don Tonči Matulić. Isto tako najsrdačnije pozdravljam i profesora Medicinskog fakulteta u Splitu, čovjeka koji je jedan dio svog života radio i kao znanstvenik djelovao u dalekoj Australiji, ali se onda ipak odlučio iz Australije prije 10 godina vratiti u Hrvatsku na Splitsko sveučilište i tu nastaviti svoj znanstveni i obiteljski i profesionalni život. To je naš dragi doktor Ivica Grković. Pozdravljam i moderatoricu večerašnjeg okruglog stola, gospođu Silvanu Dragun u ime Hrvatske udruge Benedikt. Samo ću spomenuti da smo kroz prethodna 3 dana kroz Vidik Fest obradili teme kao što su uloga medija u izgradnji društva prvi dan, pa smo drugi dan govorili o odvojenom prikupljanju otpada i gospodarenju otpadom i sinoć smo govorili o mladima i ovisnostima i pozdravljam ovdje docenta Franića, dječjeg psihijatra iz KBC-a Split koji je bio jedan od sudionika okruglog stola i zahvaljujem na sudjelovanju. A narednih dana, sutra i prekosutra su ostala još 2 dana Vidik Festa i obradit ćemo sutra temu uloga i mogućnosti hrvatskog zastupnika u Europskom parlamentu, pa ćemo u 19 sati u dvorani hotela Park imati okrugli stol na tu temu sa Marijanom Petir i Ivicom Tolićem i u subotu ćemo Vidik Fest ove godine završiti sa temom koja je već nekoliko godina najaktualnija tema u Hrvatskoj, a to je iseljavanje mladih iz Hrvatske. I u subotu ćemo na tu temu u 10 sati u gradskoj knjižnici Marko Marulić imati okrugli stol s mladim ljudima koji će nam dati svoje primjere i svoja iskustva na temu iseljavanja iz Hrvatske. Ja vam zahvaljujem na večerašnjem dolasku i nadam se da ćemo svi skupa uživati na neki način u onome što će izreći Don Tonči Matulić i dr. Ivica Grković. Želim vam svako dobro i pozivam vas na sva predstojeća događanja u organizaciji Hrvatske udruge Benedikt. Živjeli! Hvaljen Isus i Marija. Pozdravljam sve drage prijatelje u dvorani. Hvala što ste došli na ovu jako zanimljivu tribinu. Večeras govorimo o vjeri i znanosti. Zašto smo ovu temu stavili na Vidik Fest? Jednim dijelom je odgovorio Vide, a ja ću reći da bez dijaloga s akademskom zajednicom naši vidici i na kulturnom i na društvenom planu u bitnom se sužavaju. Vjerujući samo medijskim istinama i različitim dezinformacijama koje kruže preko interneta, bez kritičkog promišljanja, istraživanja i naš aktivizam, makoliko bio opravdan i koristan, može postati instrumentaliziran i izmanipuliran. A upravo je to cilj arhitekata društvenog inženjeringa, da ne znamo što je istina. Pa vjera i znanost su upravo u potrazi za istinom.
I kršćanstvo je religija logosa od samog početka i kao što Sveti Augustin kaže, vjerujem da bih razumio, razumijem da bih vjerovao, budući da vjera traži razumijevanje. Međutim, problem nastaje kada imamo neke znanstvenike koji na tragu marksističke one doktrine da je religija opijum naroda i danas govore da je znanost nema nikakve veze sa vjerom i da bi promicanje vjere i vjerskih dogmi bio čisti mit o prazne vjere. U kakvom su odnosu vjera i znanost, pitat ćemo naše goste, ali prije nego što im dam riječ, ja ću i njih ukratko predstaviti. Znači, sa moje desne strane je profesor dr. Ivica Grković, neuroznanstvenik i redovni profesor iz anatomije na Medicinskom fakultetu u Splitu. Diplomirao i magistrirao na Medicinskom fakultetu u Rijeci, doktorirao na sveučilištu u Melbourneu, Australiji, gdje je kao sveučilišni nastavnik radio do 2004. godine kada dolazi na Medicinski fakultet u Splitu. Od tada vodi katedru za anatomiju, bio je prodekan za znanost i poslijediplomske studije, te prodekan za nastavu studentska pitanja Medicinskog fakulteta u Splitu. Znanstveni interes profesora Grkovića je neurobiologija autonomnog živčanog sustava, objavio više od 40 originalnih znanstvenih članaka. Sa moje lijeve strane je naš ugledni teolog don Tonči Batulić, koji je doktorirao na temu moralne teologije, usavršio se u bioetičkoj disciplini na raznim institutima u Italiji i SAD-u, bio je autor brojnih radova i znanstvenih istraživanja na temu bioetike. Od 1999. godine profesor je na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu pri katedri moralne teologije. 2009. godine objavio je značajnu knjigu Metamorfoze kulture koja je osvojila nagradu Hrvatska knjiga godine, aktivan je u medijima kao teolog i intelektualac, kritički komentira aktualna vjerska, bioetička, društvena i politička pitanja. Evo, to su ukratko biografije naših autora večerašnjih koji će u ovoj debati, nadam se, zanimljivo govoriti o vjeri i znanosti. Evo, za početak ću pitati profesora Matulića odnos vjere i znanosti, što crkva kaže o tome? Dragi prijatelji, sve vas od srca pozdravljam. Zahvaljujemo Hrvatskoj udruzi Benedikt na ukazanom povjerenju i pozivu na ovu cijenjenu tribinu, u čijem fokusu su, govoreći slikom i jezikom Svetog Ivana Pavla II, dva krila pomoću kojih se čovjek uzdiže u najviše visine i da kako može ispuštati u najdublje dubine stvarnosti krilo vjere i krilo razuma, odnosno znanosti. Na ukazanom povjerenju i pozivu i sve vas od srca pozdravljam i želim da se ugodno osjećate u ovom našem zajedničkom druženju. Znademo da je taj odnos vjere i znanosti, znanosti i teologije, znanosti i crkve u novije vrijeme bio prilično opterećen. Opterećen je bio iz, recimo tako, izaberimo ta dva temeljna razloga, ona nisu jedina, ali ona sama po sebi puno govore. Taj prvi je razlog taj da je zapravo crkva koja svojim ustrojem i svojom pojavnošću uprisutnjuje jedan propali svijet, kako su ga Francuzi nazivali l'ancien régime, da ona jednostavno kao takva uprisutnjuje tu prevladanu sliku svijeta
da je ona uglavnom nositeljica tog praznovjerja koje se temelji na vjeri i da je kao takva neprijateljica napretka. I vi danas, ugledni sveučilišni profesor, može biti ugledni znanstvenik kojemu nemate po tom pitanju što zamjeriti, će vam izbaciti floskulu mračni srednji vijek. Ali vjerojatno među vama ima pokoji astrofizičar, pa može i on nam reći je li u srednjem vijeku grijalo sunce i sjalo sunce kao što grije i sja danas. Na tome, iz te perspektive, što to znači kad se kaže mračni srednji vijek. Evo, to vam dolazi iz tog jednog prosvjetiteljskog, veoma neprijateljski nastrojenog, gotovo do ideologijskih dubina ostrašćenog odnosa, negativnog odnosa prema crkvi i osporavanja bilo kakve mogućnosti da crkva, njezina teologija, njezina življena, ispovjedana vjera zapravo mogu u najmanju ruku dijalogizirati sa razumom, sa znanošću, ali u svakom slučaju da su nespojivi i da je tu jednostavno nemoguć bilo kakav dijalog i bilo kakav odnos. To je prvi razlog, dakle, mračni srednji vijek. To i danas je ta prosvjetiteljska floskula koja, naravno, odmah znate iz koje ona ambijenta dolazi. Kumrovec, Dedinje, šta ja znam, to su ti ambijenti, mračni srednji vijek. Nije to samo vlastitost našeg hrvatskog društva, nego to je vlastitost svih zapadnjačkih društva koji još uvijek nose tu otresitu, duboko ideologiziranu, negativno nastrojen stav prema crkvi i svemu onome što crkva predstavlja, mračni srednji vijek. I drugo je vezano naravno za način na koji mi spoznajemo stvarnost. Mi znademo da je prosvjetiteljstvo promoviralo dvije svoje ključne dogme koje su naravno već odavno na neki način iz samih sebe dovedene u pitanje, a to je dogma vjere u neograničeni napredak, pa smo vidjeli u 20. stoljeću kako taj napredak zna zastraniti, i vjera u apsolutni razum. I to naravno ovo je naš ljudski spoznajući razum. I jedan i drugi alat koji su ljudski alati s kojima se on služi, naravno su se pokazali ograničenima i nema nikakve sumnje da su i ta vjera u napredak i vjera u razum dogmatski mišljeni skrivili taj jedan neprijateljski odnos prema svemu što vjera, njezina teologija, njezina vjera znače i označava. I znademo da ta povijest posljednjih 200 godina, ugrubo govoreći, obilježena raznim sukobima. Mi znademo čak i za, pogotovo u anglosaksonskom svijetu, za literaturu koja govori o nezavršivom ratu između znanosti i vjere. Kako? Gdje se najčešće ovdje znanost misli u značenju, kako je razumiju u angloameričkom ili anglosaksonskom svijetu, poglavito prirodne znanosti, odnosno fundamentalne znanosti. Ali ovdje naravno znanost uzimamo kao u puno širem značenju ljudskog razuma. Evo, i sad pitanje, to opterećuje i tu vidimo kada i ovdje u Splitu se iziđe na ulice i u Zagrebu i kad se ide u takozvani marš za znanost, onda bi trebalo reći marš s ulice. Marš za znanost, marš s ulice. Jer svašta se tamo lupeta, pa se između toga nađe i za shodno, naravno, i izvrijeđati druge i drugačije misleće, a pozadina uvijek nosi sa sobom taj moment tih prevladanih, nadiđenih, duboko ideologiziranih, jako ostrašćenih pristupa ovoj temi odnosa vjere i znanosti, koji vuku korijene još iz tog ranog prosvjetiteljstva, to je dakle taj, rekao sam, u toj sintagmi mračnog srednjeg vijeka i u ovoj
vjeri u neograničeni napredak i u vjeri u razum koji onda isključuju svaki drugi pristup stvarnosti, pristup životu, a crkva je uvijek figurirala kao neprijateljica tog napretka, kao neprijateljica tog oblika razuma. Hvala Bogu, nadiđeno je to. Ali htio sam ovih nekoliko misli podijeliti s vama da bih možda skrenuo pozornost kako se ostaci toga još uvijek zadržavaju u nekim sredinama, pa i u našoj hrvatskoj sredini koja se sporo unapređuje, koja sporo nadrasta te djetinje bolesti demokratskog pluralnog društva, demokratskog pluralnog ophođenja, demokratske pluralne kulture i tako dalje, i kako ostaci onih prijašnjih vremena još uvijek znaju opterećivati svijesti i savjesti pojedinaca i onda s tako opterećenim pogledima i govore i javno istupaju i naravno da su to anakrone, to su u biti floskule. Evo, to su u biti floskule. Jer ako sam dozvao u sjećanje problem Marša za znanost, onda je doista, kada se tako čini po onome što se tamo izjavi i način na koji se to vrednuje, bi bilo bolje marširati protiv Marša za znanost. U tom smislu doista to jako, jako ružno zvuči. Evo. Tako da se čovjek pita i o pravim istinskim namjerama onih koji se odvažuju na takve oblike javnog izražavanja. Gdje uvijek postoje neki neprijatelji s kojima se treba obračunati. Crkva je naravno otrpjela u tom dijelu mnogo kritika, mnogo napada, no u crkvi je uvijek postojano njegovano stajalište da između vjere i razuma, vjerskog načina spoznavanja, intellectus fide i vlastite teologiji kao svetoj znanosti koja zavrijeđuje mjesto u univerzumu znanosti, ali sa vlastitim predmetom, vlastitim pristupom, vlastitom metodom i drugih znanosti, takozvanih profanih znanosti, ili reći ćemo danas svjetovnih znanosti, od fundamentalnih do svih drugih primijenjenih i tako dalje, da u temelju nema sukoba. Da tu vlada ipak u temelju do kojega treba prodrti harmonija, sklad. Zašto je tomu tako? Zato jer je samo jedan izvor istine. U temelju svega postoji samo jedna istina. A različiti su putovi, različite su metode, različiti su načini spoznavanja zbilje i svi oni na neki način vode prema toj jednoj konačnoj vječnoj istini. I dakako da onda i sva znanja i sve znanosti trebaju konvergirati. Dakle, najuspješniji i najkvalitetniji model kojega bi danas trebalo zastupati jest taj konvergencijski model. Naravno, on nije lak i jednostavan, jer teško je danas znati sva znanja. To je gotovo nemoguće i to mi možemo uzeti Toma Akvinskoga. Imali smo i kasnije polihistoru u renesansi, nešto malo kasnije ljude koji su doista vladali gotovo ukupnim znanjem svoga vremena. Danas je to nemoguće. Danas se moramo doista limitirati ne samo na jedno znanstveno područje, nego unutar znanstvenog područja na jedno znanstveno polje, ne samo na jedno znanstveno polje, nego i na jednu znanstvenu granu, ne samo na jednu znanstvenu granu, nego na jednu znanstvenu disciplinu, ne samo na jednu znanstvenu disciplinu, nego na jednu znanstvenu subdisciplinu, moramo biti doista specijalisti i tu postoji onda opasnost da u tako fragmentiranom pristupu zbilji, spoznavanja i tako dalje izgubimo iz vida cijelinu. Evo. A ipak znanost i vjera koji u tom jednom konvergencijskom modelu itekako upućuju na taj sklad, na tu harmoniju, na tu komplementarnost, recimo tako, ipak zahtijevaju da se međusobno upoznaju, da se upoznaje i druga strana, da se vidi o čemu se tu radi i da se onda na temelju tog jednog konvergencijskog ili još preciznije kako ga Sveti Ivan Pavao II nazivao u izvedbi, a to je partnerski dijalog.
a partneri uključuju ravnopravnost i jednakost. Dakle, nitko nije nikome nadređen i nitko nije nad nikim superioran, nego kao partneri jednako vrijedni, jednako pravni sudjeluju u tom dijalogu. Taj dijalog koji je nužan i radi mira, i radi suživota, i radi zajedničke izgradnje, radi izgradnje mirnog, demokratskog suživota u pluralnom društvu. Dakle, iz čisto i tih najjednostavnijih razloga do onih dubokih epistemoloških, gnoseoloških, spoznajnih, a to je da možemo doista zajedno, istražujući zbilju, dolaziti do onih konvergentnih točaka koje pokazuju jednu harmoniju da između vjerskog načina spoznaje i znanstvenog načina spoznaje u onim fundamentalnim točkama nema sukoba, nego vrijedi načelo harmonije, vrijedi načelo sklada, jer se istina ne može protiviti istini. Istina se ne može protiviti istini i zato će i vjerski način spoznavanja i spoznaja vjere uvijek bdjeti nad onim što znanost izjašnjava u obliku svojih teorija i u obliku svojih načina spoznaje, da li se tamo pojavljuje jedan način izražavanja i način spoznavanja koji gotovo apsolutizira, jer naravno da onda takav pristup isključuje i ovaj drugi pristup i ovaj drugi način spoznaje i tu onda naravno nastaju onome što zovemo sukobi. Evo, tu nesumnjivo da u tom konvergencijskom ili partnersko-dijaloškom odnosu jedni drugima pomažemo. Već je ona stara Einsteinova da je zapravo znanost bez religije šepava, a da je religija bez znanosti slijepa, uzimajući taj jedan datum spoznaje koji naravno vrijedi samo kao jedna vrijedna krilatica u kontekstu katoličkog razumijevanja odnosa znanosti i vjere. Naravno, vrijedi isto pravilo koje je izjavio opet Sveti Ivan Pavao II, da znanost doista pomaže vjeri da se čisti od praznovjerja, ona sama, i da ona sama svoje otajstvo, svoju zbilju, ono što ona sama izjašnjava o svijetu, čovjeku i Bogu, može na bolji, razumljiviji, vjerodostojniji način izjaviti, ukoliko naravno osluškuje ono što znanost govori. Evo, i utoliko se očekuje onda da i znanost bude otvorena za vjerska nadahnuća i vjerske poglede. Evo, neka za uvod bude uvoliko rečeno. Hvala. Zahvaljujem doktoru Matuliću na ovom iscrpnom odgovoru. Mi znamo da su brojni znanstvenici bili vjernici, Ruđer Bošković, Nikola Tesla, otac genetike Mendel, Newton, Einstein, Max Planck, Heisenberg i drugi. Pa evo, pitaću isto pitanje kako doživljava vjeru i znanost naš drugi gost, profesor Grković. Evo, dobro večer, ja vas lijepo pozdravljam. Zahvaljujem na pozivu. Ja sam, kao što ste čuli, po profesiji anatom i o tome mogu govoriti o ljepoti građe ljudskog tijela danima. I kad god dođe nekakva molba da govorim o nečemu što nije moje usko područje, onda osjećam obvezu to prihvatiti, jer kao profesor ili intelektualac to i kršćanin, to mi je obveza. A onda se s mukom pripremam za nešto s čime ne baratam svaki dan. Ali onda ta priprema oplemeni i moj način razmišljanja i moje stavove iščisti, tako da, iako je muka, na koncu pomogne. Razgovaram sa kolegama, sa drugim ljudima i to je uvijek jedno dosta dobro iskustvo. Druga stvar, upozorili su me da je jako teško govoriti iza profesora Matulića, tako da nemojte zamjeriti na tome što možda neću u svemu biti na istoj ili sličnoj razini. Ja bih rekao, evo, nadovezao bi se na kolegu Matulića, da svatko ko pomisli, a kamoli još i kaže da je srednji vijek bio mračan, treba se sjetiti, a većina od nas je ovdje rođena u 20. stoljeću,
da je 20. stoljeće najkrvavije, najružnije, najmračnije razdoblje ljudske civilizacije. Sa velikim ratovima, sa stradanjima koje i dan danas traju, sa oružjima za masovna uništavanja i tako dalje. Dakle, o tome toliko, o mračnom srednjem vijeku. Druga stvar, ovaj sukob ili nemir, izvor svih sukoba i nemira zapravo počiva u čovjekovom srcu. I ja bih rekao da je jako važno po ovom pitanju odrediti se u sebi. Jest, ja jesam i znanstvenik, i sveučilišni profesor, i predavač, i liječnik, doduše ne radim u praksi, ali sam i vjernik i katolik. I mislim da je strahovito važno za sve nas postaviti si pitanje, i to čim prije, što sam ja prvo od svega ovoga? Što je od svega ovog navedenog što se može pročitati u biografijama najvažnije? I to svatko iskreno treba sebi postaviti to pitanje. I ja sam to i napravio i odlučio uz Božju providnost da je daleko najvažnije to da sam vjernik i katolik. I da sve što radim mora biti u skladu sa tim određenjem. Tako da vam to riješi jako veliki broj problema u životu. Jer od katekizma katoličke crkve pa nadalje ima jako puno zgodnih uputstava za život. Pravi, istinski, katolički pristup životu. To odredi onda i ponašanje u znanosti i ponašanje prema kolegama na fakultetu i u susjedstvu i tako dalje. Tako da, evo, ja sam taj sukob riješio u sebi i moram reći da nemam nikakvih problema ni sa kakvim pitanjem u vezi ovog sukoba znanosti i vjere. A profesor Matulić je jako dobro rekao da zapravo ne radi se o sukobu znanosti i vjere, nego se radi o sukobu vjere i nevjere. I kao i velika većina problema u našem društvu nastoji se ispolitizirati i evo vidjeli ste, dakle daje se pridjev crkvi kao da je tradicionalna, zastarjelih pogleda i tako dalje, a znanost je ona koja je dinamična, koja se razvija u samoj toj u jednostavnom pojednostavljenju ovih pojmova. Odmah na početku vidite sukob. Ja jesam živio 12 godina u Australiji i nikada nisam osjetio nikakvu diskriminaciju, niti ikakvo omalovažavanje u tom smislu, makar sam uvijek bio javni, praktični kršćanin, dapače i ponosni Hrvat i pripadnik jedne manjine, odnosno etničkog određenja u toj državi, koja je duboko sekularna. Tako da ovo, složio bih se, čini se da se još uvijek borimo sa nekim zaostalim stvarima iz režima koji je nametao ovakav sukob. Hvala lijepa. Hvala lijepa. A sada ćemo se malo vratiti na ovo što je rekao profesor Matulić, da je vjeri potreban razum, potrebno je znanstveno promišljanje, kako ne bi upali u prazno. Dakle, važno je razjasniti razjasniti što je vjera, što je prazna vjera. U suvremenom kontekstu isto tako i što je znanost i što pseudoznanost, jer mi vidimo da su to izazovi trajni i stalni u svakom vremenu. Evo, pa s osobitim osvrtom na današnje vrijeme kako vi promišljate. Pitanje je izrazito složeno, ono zahtijeva i neka najosnovnija elementarna znanja. Čovjek je malo i njime zatečen, ali mi moramo poći od nekih pretpostavki. Tako možda kasnije u diskusiji, ako ipak je potrebno precizirati što je to vjera. Mislim da polazimo pretpostavke da razumijemo što je vjera. I to u njezinom osnovnom, recimo tako, katekizamskom značenju. A onda i što je praznovjerje. Ali bih se vratio na aktualizaciju problema. Kongregacija za nauk vjere je 25
22. veljače ove godine objavila jedan dokument koji započima Placuit Deo, Bogu se svidjelo, a to su početne riječi broja 2 dogmatske konstitucije o božanskoj objavi Dei Verbum, u kojem ukazuje na pojavu dviju hereza, koje su zapravo stare hereze. A u najnovijoj apostolskoj pobudnici Veselite se i radujte Pape Franje od svetkovine Svetog Josipa ove godine, 19. ožujka, mislim da je 3. poglavlje koje govori o svetosti i pozivu na svetost svih vjernika u crkvi. Zapravo, 3. poglavlje je on opet posvetio obradi ovih dviju starih novih hereza. Dakle, stare su hereze pelagijanizam i gnosticizam, a nove su u tom jezičnom izričaju neopelagijanizam i neognosticizam. I to Papa Franjo sada u odnosu na dokument Kongregacije za nauku vjere u ovoj svojoj apostolskoj pobjednici posvješćuje, nije tu problem izvan crkve, nego to može biti problem i u samoj crkvi. Dakle, s jedne strane, da mi pomoću razuma možemo spoznati najdublje tajne života, svijeta, i da nam je tu potrebna posebna racionalna vježba, pomoću koje mi onda možemo prodrijeti u najdublje tajne svijeta. I čini se da upravo taj i takav gnosticizam racionalnog tipa za potrebe naše tribine, čini mi se, predstavlja jednu industriju praznovjerja. Industriju praznovjerja. Gdje se danas, ako prošetate velikim gradovima, pa i manjim gradovima već i u Hrvatskoj, vidjet ćete, ako pažljivo čitate natpise po kućama, onome što se nudi, koje su tu ponude, vidjet ćete da tu ima more ponude tehnika liječenja, tehnika vježbi, tehnika poniranja u sebe, tehnika ovladavanja sobom, tehnika mentalnog zdravlja, tehnika tjelesnog, fizičkog zdravlja, kombiniranoga. Jednostavno bismo mogli reći kako je taj moment praznovjerja postao danas veoma na cijeni, kako ga ljudi rado koriste, i to da kako on je formuliran u obliku nekakve neposredne, duhovne, mentalne, moralne, psihičke, emocionalne, afektivne koristi koju mi odmah dobivamo. To je ono vjera, odnosno religija za vlastite potrebe i po vlastitom ukusu. I onaj drugi moment je, a to smo, recimo, podsjetit ću vas, gdje je skoro eskalirala polemika da čovjek nije sebi rekao Isuse blaga i ponizna srca, učini srce moje po srcu svome, pa da ona ne ide u otvorenu konfrontaciju sa svojom braćom i sa svojim kolegama kad je trebalo skrenuti pozornost svekolikoj hrvatskoj javnosti, pa i crkvi od stoljeća 7. koja je u ovom narodu, kako to da je agnostik postao predsjednik tog naroda. I to je samo trebalo skrenuti, kao potica, idemo o tome razgovarati, razmišljati, neće niko nikoga istrebiti, mi smo ljudi dijaloga, ljudi otvorenosti, tolerancije, ali idemo o tome razgovarati. To je to, jesmo li u sukobu sa samima sobom, i to je tema za tribinu. Onda je drugi kolega rekao, važno da je dobar čovjek, važno je da čovjek čini dobro drugome, važno je da ne želi drugom zla. A zašto je Sin Božji išao na križ onda? To je to. I to vam je iskaz vrhunske katoličke teologije. Važno je da smo dobri ljudi.
i plakujte deo kongregacije za nauk vjere i veselite se i radujte, apostolska pobudnica Pape Franje, najnovija, skreće nam pozornost na to pelagijansku, staru pelagijansku, odnosno neopelagijansku herezu, gdje mi umišljamo da možemo bez pomoći Božje milosti, a to u pozadini znači bez onog dijela što ga je Bog u Isusu Kristu učinio za nas, to je da je On, vječna riječ Očeva utjelovljena u Isusu iz Nazareta, Sin Božji, iz ljubavi dragovoljno predao samoga sebe kao ugodnu žrtvu Bogu Otcu za naše otkupljenje. To je cijena našeg otkupljenja koja se ne može procijeniti. To je božanska cijena našeg otkupljenja. Dakle, mi ne možemo bagatelizirati i reći, mi možemo vlastitim snagama što? Ispravno moralno djelovati. To vam je Auschwitz, to je Hirošima, to je Nagasaki. To je svako ljudsko zastranjenje. Evo, i utoliko, evo, crkva samu sebe i nas vjernike, a onda i svijet upozorava na opasnost ovih ponovno pojave ovih dviju hereza, gdje mi onda na krilima tog jednog, recimo tako, svjetovno utemeljenog optimizma mislimo kako smo mi dovoljno postali zreli, odrasli, demokratski, osviješteni, samokritični, da nama onda više i ne treba otkupljenje, da nama više ne treba milost, da nama više ne treba Bog. I u onom prvom značenju, gdje onda više dolazi do izražaja ta industrija praznovjerja, gdje taj napredni čovjek, visoko obrazovani čovjek, kritički čovjek, skeptički čovjek, vidiš u intimi svoga srca, u privatnosti svoje obitelji, vapi za praznovjerjem. Na praznovjernim osnovama zapravo hrani svoju dušu, hrani svoju intimu, često puta daleko od očiju javnosti. Po danu je arogantni sveučilišni profesor, a popodne i navečer je tamo neki obični praznovjerni lik, koji to naravno neće javno priznati. Evo, ovo je svojevrsna aktualizacija koja ne odgovara direktno na vaše pitanje, nego indirektno na vaše pitanje. Jer doista kršćanska vjera, to znamo već iz onog sustavnog izlaganja i neka bude posljednja misao koja će onda proširiti sam odgovor na vaše pitanje. Iz uvoda u kršćanstvo danas Pape Miru Benedikta XVI, tada mladog teologa Jozefa Ratzingera, koji je već tim dijelom, znademo, se nagovijestio kao blještića, i to trajno blještića zvijezda na katoličkom teološkom nebu. I u tom, na početku objašnjava kršćanstvo i kršćanska vjera jest religija, vjera logosa, a ne mitosa. I zato je došlo do sporazuma kršćanstva od početka i grčke filozofije. Kršćanstvo nije bila konkurencija drugim religijama, iako znademo da ga je Rimsko carstvo 300 godina progonilo upravo jer je promatralo u kršćanstvu subverzivnu nekakvu religiju koja je osporavala vjerodostojnost i istinitost službenih državnih religija, da ne govorimo o onu najdramatičniju stvar, a to je da je car bio sam Augustus, samo božanstvo kojemu se trebalo klanjati kao Bogu na zemlji. Ali u svakom slučaju kršćanstvo je od samog početka tražilo razgovor sa filozofijom. Tražilo je zapravo razum kojemu se obraćalo. A to drugim riječima znači ono najbolje u čovjeku. Ono s čime čovjek spoznaje, čime čovjek razumije, s čime čovjek razvija svijest i samosvijest. Onim čime se čovjek predstavlja kao čovjek. Tomu je ususret išlo kršćanstvo i s tim je kršćanstvo zapravo dijalogiziralo i zato je došlo do te veličanstvene, već u otačkom dobu, do te veličanstvene sinteze kršćanske vjere i grčke misli, pa onda znademo da je i srednji vijek opet iznjedrio još jednu takvu veličanstvenu sintezu, sada iz jednog drugog filozofijskog, odnosno rakursa, a to je u tome Akvinskoga. I ta činjenica govori da je zapravo kršćanska vjera uz povijesti, u crkvi,
crkva koja jest utjelovljivala tu svoju vjeru, bila metla za praznovjerje. Ona je mela praznovjerje. Naravno, znademo i to da u susretu sa nekršćanskim, poganskim i danas to vrijedi također, valja pomno razlikovati, valja pomno razlučivati. I to je svjetlo vjere pomoću kojega mi možemo uvijek prodirati do one krajnje dubine i vidjeti o čemu se tu radi. Dakle, nije za vjeru sve što se pojavljuje izvan vjere ili što na neki način stoji kao kada i prijeteće vjeri odmah praznovjerje. Postoje mnoge stvari koje nam se možda na prvu čine kao praznovjerje, a kad ih malo dublje promotrimo i malo dublje u njih zađemo, tako ćemo vidjeti da i one imaju svoje vrijednosti. Ali u svakom slučaju može se reći da je kršćanska vjera, odnosno crkva, na svoj način upravo iz onog svojeg najdubljeg što ona jest u sebi, po objavi, po događaju utjelovljenja, po paskalnom otajstvu, da je ona na neki način uvijek bila metla za praznovjerje. Evo i utoliko danas stojimo pred velikim izazovom. Spomenuo sam uvodno tako ideo i radujte se i veselite se apostolsku pobudnicu koja nas pozivaju da moramo paziti na dvije stare nove hereze, gnosticizma, odnosno neognosticizma i pelagijanizma, odnosno neopelagijanizma, a to je s jedne strane industriju praznovjernih pristupa zbilji, pa i u samoj vjeri, i industriju samodopadnosti čovjekove, njegove moći da on može sam svojim snagama sebe spasiti, sebe otkupiti, što su, evo, je prijetnje i naravno da nam svjetlo vjere tu pomaže enormno, da ih možemo nadvladati i pobijediti kako se to događalo kroz cijelu povijest do danas. Hvala. Zahvaljujem profesoru Matuliću. A kad govorimo o toj scijentističkoj slici svijeta u čijoj srži ta jedna mitska ideja o napretku, onda svakako da moramo govoriti o pseudoznanosti, pseudoznanstvenim teorijama koje se danas razvijaju, koje na neki način postaju dogme, tako se predstavljaju. Pa evo, profesore Grkoviću, vi ste malo i proučavali ovu problematiku pseudoznanosti i znanosti, pa nam recite sa svog aspekta kako na to gledate. Pseudoznanost i znanost, ja bih bio toliko slobodan pa bih rekao da sve ono što se ona znanstvena spoznaja koja se ne bazira na dobro definiranim načinima dobivanja te spoznaje danas, da se može okarakterizirati, bez obzira o kojem se polju radi, kao pseudoznanost. Budući da sam medicinar, ja u ovome mogu puno govoriti. Ono na što treba biti ponosan je činjenica da upravo ovdje u Splitu na Medicinskom fakultetu je osnovan Hrvatski Kohren centar. Centar za medicinu koja se temelji na dokazima. I često puta ljudi kada sa laicima razgovarate, se pitaju, dobro, ako je to staro svega 20 godina, na čemu se temeljila medicina prije? I to je dobro pitanje, jer zaista, zahvaljujući suvremenoj tehnologiji gdje je informacija postala vrlo brzo dostupna u cijelom svijetu, mi možemo najnovije spoznaje priopćavati i dijeliti sa kolegama bez obzira otkud dolaze. I to je jedna od najvećih dobrobiti razvitka tehnologije što se tiče informacije u medicini. I drugo pitanje je bilo, recimo, kad nam je rodilište postalo rodilište prijatelj djeteta, je li do tada rodilište bilo neprijatelj djeteta? I što želim s ovim reći? Da doista, kada iskreno sagledamo način i stručnog i znanstvenog rada, konkretno u medicini, mnoge stvari su se ranije radile temeljem spoznaje, odnosno temeljem znanja koja su bila prenošena iz generacije u generaciju. Mnoge greške su se ponavljale, nije bilo ujednačenog pristupa rješavanju
problema i zahvaljujući upravo činjenici da danas možemo dobiti pravovremeno informaciju koja je utemeljena na odličnim, najboljim mogućim dokazima, ja idem toliko daleko da studentima kažem da liječnik u 21. stoljeću se ne bi smio uopće oslanjati na svoje mišljenje, dakle ima svoje mišljenje o nečem, nego bi to mišljenje trebalo biti doista bazirano na provjerljivim i dobro utemeljenim informacijama. Isto je i sa znanosti. Danas nema opravdanja za bilo kakvu izjavu, nisam to znao, nisam bio svjestan toga. Danas je ta informacija zapravo o svemu vrlo brzo se može dobiti. Tako da smatram da bi institucije, pogotovo fakulteti i vrhunske institucije i u manjim sredinama trebale educirati svoje studente i svoje nastavnike, odnosno profesore, da i uputiti ih kako pravovremeno na najbrži mogući način dobiti najbolju informaciju o bilo kojem problemu. Tako da druge stvari bih ja, a pogotovo što se tiče medicine, ovo što je profesor Matulić rekao, postoje totalno nebulozne zapravo konstrukcije pristupa bolestima, liječenjima i tako dalje. Ljudi iz struke čak, nažalost, promoviraju ih, naplaćuju i zapravo žive od situacije u kojoj su ljudi pred kraj života, kada je više nego očito da im se ne može ni na koji način pomoći, zapravo na njihovoj boli i njihovom završetku zarađuju novac. Tako da je to, evo recimo, u medicini konkretan problem te pseudomedicine, odnosno pseudostruke, ili koja se ne samo ne bazira na pseudoznanosti, nego se uopće ne bazira na bilo kakvim provjerljivim i dobro utemeljenim znanstvenim spoznajima. Evo samo toliko za ovaj dio. Pa evo, kad govorimo o tome, znači danas u postmodernom društvu razvija se jedna iskrivljena slika o čovjeku. Mi vidimo da se često promovira jedan antropološki redukcionizam i znanstveni redukcionizam i on polako ulazi na mala vrata i u naš medijski prostor, ali želi ući i u pravni i odgojno-obrazovni sustav. Pa evo, vi ste o tome, profesoru Matuliću, govorili u posljednje vrijeme o tim pojavama, fenomenima u našem društvu i u globalnom ovom vremenu, pa evo što nam možete reći. A niste možda mislili na Istanbulsku konvenciju? A kako ste, meni je to bila prva asocijacija na vaše pitanje, vjerojatno još po nekom u cijenjenom auditoriju je došla ta asocijacija, ima tu vjerojatno još po netko ko je bio veoma angažiran u bistrenju pojmova i značenja toga. No, nema nikakve sumnje da to, kako ste ga vi osnovili, to naše postmoderno doba nosi sa sobom i sva obilježja, pogotovo misaona obilježja tog doba. To su slaba misao, odustajanje onda nasuprot tome jake misli, metafizičkog gledanja, sveobuhvatnog, univerzalnog. I utoliko bismo mogli reći da prevladava jedan, a nadovezuje se na neki način i nastavlja se na ono što sam prije govorio u kontekstu tih novih starih hereza neognosticizma, pogotovo neopelagijanizma, prevladava jedan prosvijećeni ili čak kada apsolutno prosvijećeni subjektivizam. Nema nikakve sumnje, jasno nam je da je svaki čovjek jedinstveno Božje biće. Da mi kada kršćanski gledamo na prirodnu evoluciju, da
stojimo pred tajnom čovjeka i želimo to komunicirati upravo cijeloj znanstvenoj zajednici, cijelom tom danas prevladavajućem takozvanom evolucionističkom pogledu na svijet, kada koji služi kao podloga i pravom jednom svjetonazoru, što nije dobro. Dakle, da upravo kad dođemo do čovjeka, da svaki čovjek, svako ljudsko biće, svako pojedino ljudsko biće, bez obzira koliko nas sada bilo, bez obzira koliko nas ukupno bilo do sada, bez obzira koliko će nas ukupno biti do konca povijesti svijeta, povijesti čovječanstva. Da svako ljudsko biće je zavrijedilo posebni Božji zahvat u našem nastajanju. I ta činjenica da je svako od nas ne jedinstven kariotipski, fenotipski, što on jest imunološki, a vi stručnjaci, medicinari ćete me moći kasnije ispraviti, da je svaki čovjek obdaren vlastitim, neponovljivim, jedinstvenim imunološkim sustavom, i to liječnici, kliničari najbolje znaju. Ovdje sva terapija funkcionira po zamislima, ovdje ne funkcionira, upravo zahvaljujući da svaki pacijent nije puka egzaktna činjenica, nego da je ipak osobna, subjektivna, individualna veličina. No, htjedoh reći to da je dakle svaki čovjek jedinstveno i neponovljivo biće, ne iz perspektive onoga što mi možemo na temelju znanstveno dokazanih činjenica pokazati u tom imunološkom, genomskom, genetičkom smislu. Ovdje da svatko od nas je zavrijedio, nije Bog spavao, nije prikunjao, nije otišao na odmor pa je zaboravio na neke od nas, nego svakog od nas je on pozvao u postojanje. Svakom od nas je on u času našeg nastanka bio svojom suverenom, nestvorenom, stvarateljskom moći prisutan. To je ta jedinstvenost ljudskog bića, koja na jedinstven način upotpunjuje onda ovu našu prirodnu, morfološku, fiziološku, biološku, genetsku jedinstvenost, koja naravno se pojavljuje na razini individue, na razini svakog pojedinca. Da svatko od nas je, kako to nas uči objava Sveto pismo, na sliku Božju, ali to na sliku Božju na ovaj doista jedinstven način koji angažira samoga Boga u našem nastanku. To je onda temelj našeg dostojanstva, naše jedinstvenosti, naše vrijednosti, svetosti našeg života i sve te plejade vrijednosti s kojima crkva i njezina teologija govore o čovjeku, brane čovjeka, zauzimaju se za čovjeka, služe čovjeku. I naravno, taj apsolutni prosvijećeni subjektivizam danas zapravo će staviti po strani sav taj temelj na kojem počiva čovjek u njegovoj nepovredivosti, njegovoj apsolutnoj vrijednosti, to jest u njegovom dostojanstvu. I krenut će samo od onoga što čovjek sam kao pojedinac stvara, što on kao misli, što on kao osjeća, što je vrijedno i važno. Nema nikakve sumnje da je pravo na osobno mišljenje ustavna kategorija, da je pravo na slobodu savjesti ustavna kategorija, da je pravo na slobodu vjeroispovijesti ustavna kategorija. Nema nikakve sumnje da nam Ustav figurira kao temeljni tekst, temeljni dokument, temeljno vrijednosno uporište na svjetovnoj razini koji nam komunicira koliko je vrijedna ta naša subjektivnost, ta naša individualnost. Ali iskorijenjena iz jednog sigurnog temelja. Iz onoga što se onda može opet znanstvenim jezikom govoriti, tog objektivnog,
tog koje mi ne možemo samoma sebi dati, nego ga možemo samo primiti, to primiti na dar, kojega ne možemo samima sebi zapovjediti, ali ga možemo otkriti i koji nam otkriva koliko smo mi onda vrijedni i koliko je potrebno onda u skladu sa tim našim temeljem, tim našim izvorom, tim našim identitetom izgrađivati onda naš ljudski život, naš identitet, biti čovjek, biti žena, biti muškarac, na sliku Božju, naše međuljudske odnose graditi društvo. Evo. Postmoderno doba je odustalo od ovog što sam ja sada uveo, do duše jasno je, teološkim jezikom. Može se on uvesti i filozofskim jezikom, može se on uvesti i metafizičkim jezikom, ali čini se da su upravo ove stvarnosti i metafizika, ontologija, filozofija i teologija i ono čvrsti temelj, čvrsto uporište upravo dovedeni u krizu, odnosno da su na neki način ostavljeni po strani u postmodernom dobu. I nikako čudo onda da imamo nešto tako kao što je Istanbulska konvencija. I nikako čudo onda da imamo nešto takvo kao što je Istanbulska konvencija koja angažira najbolje ili ponajbolje od onoga što misli u našem društvu s jedne strane pro et commo. I to je zanimljivo. Kako to da te, recimo tako, najbolje elite u našem društvu nisu pro, ako se radi o dobroj istini. I nisu kontra, ako se radi o laži i obmani, nego se čini da smo transverzalno podijeljeni na liniji, da smo, ne možemo svi biti u istini, ne možemo svi biti u laži, ne možemo svi biti po dobru, ne možemo svi biti po zlu. Očito da smo se podijelili upravo onako kako to naša spoznaja nalaže. Spoznaja dobra i zla koja je najosnovnija, najtemeljnija spoznaja, koja je zapravo spoznaja slike Božje u nama, a to je spoznaja dobra i zla. I što sada dolazimo sa primjerice takvom jednom pristupu? Pristup koji će u tom prosvijećenom, apsolutno prosvijećenom subjektivizmu reći pa sve je legitimno, sve je dopušteno. I utoliko više ne postoji jedno poimanje čovjeka kojega promatra u toj njegovoj otajstvenoj, veličanstvenoj, božanskoj slici i to. Nego postoji čovjek pojedinac koji se kao takav pojavljuje i on koji se kao takav pojavljuje na temelju svojih želja, na temelju svojih prohtjeva, on će postaviti sebe kao biće. I to kakvo god. Ne mogu se onda iznenaditi što recimo u državi New Yorka, ako se u međuvremenu stvari nisu dopunile, u pravosudnom sustavu savezne države New York imamo 19 izjašnjavanja gledom onoga što smo do jučer znali kao izjašnjavanje muški i ženski spol. 19. A zasigurno ste vi neki već vidjeli neke više u formi zabave, ali stvarni događaj, neke male klipiće u kojima postoji nabrajanje mogućih oblika izjašnjavanja o tome. Evo. I to je kao da je čovjeku otrgnut njegov temelj. Je li to znanstveno dokazano? Čini se da prije postavljena tema o pseudoznanosti i ideologiziranoj znanosti ovdje je jedino što nam može pomoći objasniti. A pogotovo kad idemo vidjeti povijest nastanka, na koji način se ne medicina ophodila prema određenim sindromima za kromosomske anomalije i tako dalje, koji znače onda na morfološkoj, anatomskoj, fiziološkoj razini duboke poremećaje spolne. Medicina i liječnici su uvijek znali da moraju pomoći takvom pojedincu i to pomoći u onom smjeru prema najbolje dokazanim znanstvenim medicinskim činjenicama u kojem znaju da će mu pomoći da se može odrediti u jednom ili drugom. Danas se onda u sociologijskim znanostima uzeli su se te medicinske spoznaje i zapravo u sociologijskim ili društvenim znanostima se tvrdilo da zapravo medicina koja bi pokušala pomoći tom pojedincu da ide u smjeru jednog ili drugog spola, dakle binarnog razumijevanja čovjeka kao muškarca i žene, zapravo bi diskriminirala, vršila bi nasilje, jer mora u skladu sa tim postmodernim
apsolutno prosvijećeni subjektivizmom, poštivati sve što se pojavljuje. Ali onda više nije pitanje da mi imamo nekakvu biološku, morfološku osnovu za takva izjašnjavanja, nego onda imamo naravno i mogućnost da se na društvenoj razini, da se na razini 4. ili 5. generacije ljudskih prava svaki pojedinac može, neovisno od bilo kakvih onda zdravstvenih problema i poteškoća, izjašnjavati kako god on smatra da mu je drago, i to se ne smije na nijedan način tom pojedincu osporiti. Doista živimo u jednom vrlo novom svijetu, živimo ili pokušavamo stvoriti jedan takav vrlo novi svijet u kojemu će moguće, barem se tako daje naslutiti, hoćemo li doista i zakoračiti stvarno u takvu epohu i graditi takav ustavno-pravni poredak. Ne bih želio biti zloguki prorok, ali smo već ipak zakoračili u jedan ono što možemo zvati vrlo novi svijet u kojemu je moguće, lako moguće da nam se sve to skupa ubije o glavu. Te radikalne izvedenice i radikalni zahtjevi tog, kako sam ga nazvao, apsolutno prosvijećenog subjektivizma koji obilježava naše postmoderno doba. Evo, ja se nadam da ćemo smoći snage i nadahnuća na pravi, adekvatan način vjere oduprijeti se takvim izazovima i takvim zastranjenjima. Pa evo, kad govorimo o tom apsolutnom subjektivizmu, on se u znanosti razvija u jednom novom pravcu, scijentističkom fundamentalizmu koje propagiraju određeni autori koji sebe nazivaju prorocima novog ateizma. Nećemo ih sad posebno ovdje spominjati, nego samo me zanima, profesore Grkoviću, kamo ide ovaj tehnološki znanstveni napredak, u kojem smjeru, kako vi kao vjernik gledate tu eru biotehnološkog stoljeća koja je pred nama? Pa, u tom pogledu ja i razmišljam o svojoj vjeri, odnosno vjera daje smisao i granicu, trebala bi, i tehnološkom razvoju. Mi smo pred nekoliko godina imali na fakultetu čast ugostiti jednog Nobelovca koji se bavi biokemijom i ja sam očekivao predavanje o molekulama, a on je na koncu zapravo se osvrnuo na naš kurikulum i pitao je otvoreno dekana: je li vi učite svoje studente da se pripremaju nositi sa spoznajama i sa izazovima koje će im do kraja njihovog studija nuditi tehnologija koja će biti na raspolaganju. O čemu razmišljam? Činjenica je da vrlo skoro, ako ne i već i danas, za razuman iznos od 500-600 dolara vi možete dobiti svoj genom, možete dobiti i svoj proteom, možete zapravo dobiti jako puno informacija o svom molekularnom ustroju, a taj ustroj onda i predodređuje što će se sa vama događati u životu, koji su vam rizici oboljevanja od određenih bolesti i tako dalje. Sada, to omogućava tehnologija 21. stoljeća, ali čini se da naša svijest i način razmišljanja kasni u mogućnosti nošenja sa ovim teretom. Konkretno, ako ispred sebe kao liječnik imam pacijenta čiji praktički život vidim na papiru, što ću ja tom pacijentu reći? Što on želi saznati? Hoće li on to svoje djeci reći? Hoće li postojati mogućnost da se zloupotrijebi ta informacija? Hoćemo li doći, apropo ovog što je kolega Matulić govorio, da prije ženidbenog saveza moramo izmijeniti informacije o svojim proteomima, tako da vidimo što će nam se događati sa našom djecom.
i tako dalje i tako dalje. To su konkretni problemi galopirajućeg razvitka tehnologije koja omogućuje spoznaju o životu s kojom se mi još nismo naučili, a vjerojatno nećemo nikad ni naučiti nositi. Čini se da tehnologija i razvitak nudi sintagmu sve što je tehnički i tehnološki moguće, mora biti i etički prihvatljivo. Mislim da tu moramo staviti ozbiljne kočnice na ovaj način razmišljanja. Tu ima i vjera i kršćanska etika jako puno posla.